što je mistično iskustvo? Znam da ti je to ono vrlo, posvetio si dosta pisanju toga. Što je mistično? Što bi se moglo u stvari okarakterizirati pod mističnim iskustvom? Tu napisao da je ova knjiga o mističnom iskustvu, mada ja ne znam točno šta je to. Ali je o tom. Gle, mistično iskustvo, uvijek je puno lakše pričati o atributima nečeg, nego što je to zaista. Tako da, mistično iskustvo u stvari ima neke osobine. To je, može se dogoditi kroz psihodelike, može se dogoditi kroz molitvu. Nekom se može dogoditi samo od sebe. To je taj neki trenutak gdje ljudi kažu da su osjetili spojenost sa svime i da im je zapravo na neki način s te perspektive, čak i ono što ne znaš zapravo sve znaš, to je jedna pozicija u kojoj ti ne možeš nikom ništa zamjerati, jer si ti na trenutak u stanju uvida u kojem vidiš da je sve u redu. I zato su se svi mistici u povijesti uvijek vraćali s te druge strane sa idejom sve je u redu. Ali ne, nije u redu, sve je u redu. Na jednoj razini koju ti uopće ne razumiješ, ali skromio sam mnogo, sve je u redu. Dakle, ta ideja da je sve u redu je najteže od svega za prihvatiti. Jer mi očigledno vidimo da nije sve u redu. Da, mi se borimo, mi se bunimo, mi se inatimo. Ti trebaš prihvatiti da kad si bolestan, imaš temperaturu, to je u redu. Ovaj te živcira, mrziš ga, da, mrziš ga, to je u redu. Nisi ti sad kriv šta ga mrziš, nisi loš čovjek, nisi ništa. Znači, mistično iskustvo ti daje taj osjećaj povezanosti, on se nekad događa kad ljudi imaju iskustvo blisko smrti, tako je opisivala to Anita Mordjani, razni su načini. A ja bih rekao da je to u stvari trenutak gdje u stvari na trenutak otpadnu strukture uma, koje u stvari grade fiksnu i krutu stvarnost. I na neki način su ljudi to uvijek doživljavali kao susret sa božanskim. A to u stvari to i je. Jer ljudi sad, Bog se uvijek nekako određuje, Bog je ovakav, misli ovo, misli ono, ali ništa od toga. Znaš, ako već prihvatimo rečenicu da čovjek u umu ne može spoznat Boga, onda bi bilo dobro da ga se i prestane spoznavati. Mislim, ako ga ne možeš spoznat, reći o nekoj nemanifestiranoj stvarnosti, bez vremena, bez prostora, tamo negdje iza. I ti se u tim situacijama nađeš u takvim, pa ja se sjećam svog prvog susreta, to 2011. mislim da je bilo, kao cijelo vrijeme je bila onako šala, šta ćemo sad, uvijek je u fokusu povraćanje. Šta se povraća kad piješ ayahuasku? Pa bolje da kupim ribar za 10 kuna vino, pa opet ću povraćat i tako. Ali onda shvatiš da je to najmanje bitno, jer to prvo se ispovraća jedan dio tebe koji je potreban da se dogodi, da se maknu nekakvi tereti, a onda kada kreće taj takozvani trip, kada on završi još malo nešto povratiš kao da si ugasio čik. I sad u stvari možeš imati vizije, a i ne moraš imati vizije. Ja sam u jednom trenutku na jednu tih ayahuaski kad sam uvidio da ja sam stvaram te vizije, postalo mi glupo. Vizije su second hand roba. To je pa ja sam stvaram. Pa u čem onda, zašto ih stvaram? Dakle, možeš ti imati direktnu razgovor i tako dalje. Imao sam jedno neobično iskustvo, ali to su ta prelazna stanja gdje ti stvarno testiraš pravu stvarnost. Znači, ja sam bio naslonjen, kako to grupne seanse, na neki zid i ne znam koji film je bio, uglavnom, kažem, pogrešno je to nazvati halucinacijom ili vizijom, jer nema nikakve razlike po stvarnosti od ovog događaja. Ako zovemo vizijom, halucinacijom, možemo i ovo nazvati, po istom ključu. I ja negdje sad se ne sjećam koja je bila priča, uopće vezana, nego bio sam u nekom prostoru. I odjednom se ta ayahuaska naglo onako povuče kao osjeka. I ti si potpuno čisto odmoran, svjež, ti zapravo nijedne sekunde nisi lud. Samo ti se ugase neuronske mreže mozga, one naučene tvoje. Ono što ti misliš da znaš i tako dalje, pa sve vidiš novim okom. I u jednom trenutku sam doživio kako ovako prostor, evo sad mislim da ovaj tu prostor, ovako malo se stvori kao neki val u njemu i stvori se zid. Ja gledam, mislim si nevjerojatno 100% sam siguran, jednakom sigurnošću kao što je ovaj zid sad tu, da ga nema. A to je prelazno stanje, kao i sna u javu kad imaš pa ti još san živ. Da. I tad sam prvi put imao baš iskustvo šta to znači da čovjek živi u kavezu svog uma. Znači ja sam u prostoriji, tu je zid, ne mogu iz nje izići, a zid je u stvari u mom umu. Njega zapravo nema. Moje uvjerenje čini da taj zid postoji, odnosno kolektivno naučeno uvjerenje. Tako da taj mistično iskustvo zapravo je nedefinirljivo, ali rekao bih da bi se religijskim rječnikom reklo da je to dodir bez vlastitih koncepata i susret sa nekakvom transcendentalnom stvarnošću koja u stvari nije živa na način kako se ljudi zamišljaju da je Bog živ. Kao da je to neko biće koje nešto misli, gleda. Ne. U mom iskustvu to je jednostavno snaga života kao takvog. Znači, ta osnovna snaga, ona je izvan konceptualna. Ona ne misli, ne osjeća na način kako mi uvijek volimo antropomorfizirati Boga. Ona je više nalik, čak bih rekao da je više nalik kako životinje vide svijet. Vječno sada. Znaš sad sam tu, osjećam sve jako jer imam jako izoštrena osjetila
i ne treba mi nikakva druga zabava. Jer svijet je prepun zabave, prepun zvukova, mirisa, događaja, svaki događaj je drugačiji. I ako nemaš svoj zamišljeni scenarij, ti ćeš samo gledati kako se scenarij pred tobom odmata. Pa je dan, pa je noć, pa je proljeće, pa je ljeto i tako dalje. I u principu kad bi čovjek mogao biti stalno u tom stanju, on je mogao živjeti u ovom svijetu potpuno opušteno i sudjelovati u njemu, a da ga ništa iznutra ne dira. I to bi mogla biti najveća benefit koji bi čovjek mogao imati od tih susreta sa mističnim iskustvom, ali problem u tome što one to ne popravljaju čovjeka samo zato jer ti doživiš mistično iskustvo. Da li molitvom, meditacijom ili psihodelikom, nego se radi o tom da poslije kad se ti vratiš natrag u punom sjaju, opet ti sa idejama, sa tom moram sutra ću ovo, sa sitnim veseljima, sitnim mukama i tako dalje, koje su u redu. Tu se vidi da je to dio te džungle. Mm-hmm. One nisu nešto što ti trebaš zaobići i sakriti se u pećinu i pobjeći od tog. Ne, upravo to je to čime se ti trebaš zabavljati. I onda se ti sjećaš kako si se osjećao. I zbog toga razmišljanja na tebi nove neuronske mreže grade se, pa tu malo možda se događaju neke promjene prema odnosu u životu. Jer u stvari mistično iskustvo ima jako ljekoviti učinak. Kako ne bi ga imalo? Ako nestaje sve što si mislio, onda nestaje sve što te mučilo. A osim toga ti vidiš da je to sve povezano. Mi smo danas u stanju se žaliti, ovo mi se dogodilo, ono mi se dogodilo. Ali nikad ne razmišljamo da sve loše što nam se dogodilo je dovelo do nečeg dobrog i tako dalje. Nego samo dogodilo mi se loše i sad se ti žali. Sad naravno nekom je život malo ljepši, nekom je život malo veća muka, znaš kako ljudi imaju sretnije ili manje sretne okolnosti. Ali u konačnici to su sve samo okolnosti. Nisu ni dobre, nisu ni loše, takve su kakve su, promjenljive su i ne samo to. I onaj koji ima najveću nesreću u životu generalno sigurno ima sretnih trenutaka. A onaj koji ima na izgled sve sretne okolnosti uopće ne znači da je non stop sretan, dapače. Dakle, bitka se uvijek zbiva u duhu. Tako gdje se nalazi cijeli svijet, a i ti se zbivaš u duhu i to ti je to. I to je zapravo oznaka ove priče. Tako da što je mistično iskustvo, ono jest u stvari, ja se sjećam svog dojma sa ayahuaske, sad mi se vraća. Znači, ljudi kažu da je mistično iskustvo susret sa Bogom. Gle, moja iskustva govore da je to, zamislite to, da je to preusko gledište. Preusko. Jer po meni je mistično iskustvo susret sa nečim daleko gorim i većim od Boga, a to je susret sa samim sobom. Jer lako je susret se s Bogom. Ti si tu, Bog je tamo, budem stari, ne budem, sad ovisno koji princip ima koja religija. Ali taj susret sa samim sobom u kojem si ti u stvari i izvor i sad odjednom bi ti trebao nekonceptualno gledati svijet, gdje ti on dolazi samo kroz tvoje doživlje, jer sve što ti imaš od svijeta u stvari je onaj osjećaj u želucu. Da li je to strah, da li je to veselje, tu se zbiva stvarnost za tebe. Znaš na istom tulumu dvojac ljudi mogu doživljavati potpuno razne stvarnosti. Tako da mistično iskustvo je u stvari susret sa samim sobom, ali ne na psihološki, psihijatrijski način. Ni na što, ne u tom smislu. U nekom drugom. Što da kažem, probajte pa ćete vidjeti. Dobro. Jer ne možeš, znaš kaj, to ne možeš opisati. To je kao da nekom veliš, nisam nikad jeo ćevape. Pa daj mi opiši kakav je okus ćevapa. Sad ti možeš možda reći, ovo je malo ljutkasto, ali ti zapravo ga ne možeš prenijeti. Ništa ne može zamijeniti vlastito iskustvo. I zato, i tu sam vidio još kako su sve te religije u stvari, sjećam se, bila mi još svježa slika, znači iz te 11. Znači stojiš pri tom grandiozno prikazanom kozmičkom majkom i ti zapravo vidiš tu iluzorno svijeta kroz još neke slike koje su se mijenjale, sve sam ih ja zapisao, dok mi je bilo svježe. I u principu sam se onda, i onda gledam to emisija, tako stvari stoje. Jer si ti potpuno svjesna, evo kao da ja sad ovakav stojim tamo u nekom tom čudnom prostoru. I mislim si, sad više mi neki rabin, svećenik ili tamo neki muftija sad neće imati više tu šta za reći. I stvarno, dođe me na sprovod, neko je umro nakon 5 dana nakon toga, 7, još mi sve bilo svježe ti dojmovi. Ti su dojmovi bili još vrlo svježi i jaki, nakon prve ayahuaske još mjesec, 2, 3, dojmovi. Ja gledam i tamo onako svećenik, što svoje već idu mantre, ja sam put, istine, život u meni. Ja sad to gledam, možda nekako metaforički to je istina. Sad bi neko rekao, sve religije kažu isto jer ova je metafora, svi pokušavaju dekodirati. Ali ja tamo slušam to iz ovog iskustva i mislim si, kakve su ovo gluposti. Sad ovaj put je dobar, ovaj nije, jasan put, ti za život prati mene. Meni to bio u tom trenutku totalni bullshit. Još jedna Matrix priča, a? Još jedna. I ne znači da ta priča ne mora u sebi imati istinu. Ali ta istina je rečena metaforički i sa vremenom su ljudi počeli metaforu uzimati kao istinu. Ali šta će drugo? Jer ako ti kažeš ne znam što ove riječi znači... Nema iskustva. Ako kažeš ne znam što ove riječi znači, onda si tek nigdje. Šta sad to znači?
Kuš, ali ovo je, velim ti, jedna stvar u kojoj u stvari jednostavno to je stanje nekakve vrste nedualnosti, što je potpuno stanje koje je izvan našeg okvira iskustva u ovom svijetu.